Druga subota festivala bila je nešto laganijeg tempa. Na ulicama Šibenika mogli smo čuti pripovjetke o Ivani Brlić Mažuranić, a na ljetnoj pozornici i večeras je odigrana predstava Preci. Program se nastavio na Poljani, gdje su nas zabavljali dječji zbor Cvrčak i gosti. Za kraj, uživajmo u izvedbi Mališana. Djecu kako nam treniraju tamo. Njeni